U travnju su očekivanja snažnog gospodarskog oporavka postepeno počela postajati stvarnost. Naime, otvaranje razvijenih tržišta uslijed brzog napretka cijepljenja podiglo je vodeće makroekonomske indikatore. Dionička tržišta su pratila ove trendove i ostvarila novi snažan rezultat, pri čemu je američko tržište skočilo preko 5%, dok su Europa i tržišta u razvoju zaostali s mjesečnim prinosom od oko 2%. Regija nije iskazala homogenost, budući da su prinosi varirali od -1 do 7%, pri čemu se najviše iskazala Slovenija, a najslabija je bila Mađarska. Sektorska rotacija koju spominjemo od početka godine na globalnoj razini doživjela konsolidaciju, ponajviše pod utjecajem blagog spuštanja kamatnih stopa s vrhunaca iz ožujka, no to nije poremetilo pozitivan sentiment na valuacijski atraktivnim regionalnim tržištima. Osim na makroekonomskim podacima, gospodarski oporavak vidljiv je već i na rezultatima kompanija za prvo tromjesečje. Iako je tek manje od trećine sastavnica portfelja fonda objavile rezultate, trenutno stanje ukazuje na rast prihoda od oko 30% i skok zarade od oko 40% u odnosu na isto razdoblje lani. Zanimljivo da su pozitivna iznenađenja zabilježena u gotovo svim sektorima koji su objavili rezultate. U skladu s time ostajemo pozitivni unatoč riziku novog rasta kamatnih stopa i vjerujemo u nastavak sektorske rotacije nakon kratke pauze, stoga još ne smanjujemo trenutnu izloženost cikličkim sektorima.